Evo i danas radovi napreduju na našem drveskom korzu. Nešto je malo življe, jer radovi su skoro u završnici. Kako saznajemo, rasvjeta koju će postaviti Nina Kapetanović iduće sedmice, malo kasni zbog transporta stubova, od ozgu iz Kotorskog, ovih drveni. Evo ovdje postavlja se na šetalištu i podloga, kako vidite, ova predivna kamena. Pogledajte kako to izgleda. Kojom ćemo mi šetati, jel tako, za vrijeme susreta Drvenčana, koji će biti, ja se nadam, idući mjesec, tako. Evo, radnici žure, ovo su radnici iz Bosne, koji su došli preko ove Light firme, od ozgo, iz Njemačke, koji je angažao Cober, jel tako, koji ima sad svoju privatnu firmu. Kako vidite, oni su vrijedni. Miro Krompir je ovdje negdje isto, ali on je njima šef ovim radnicima, pošto on ima iskustva iz Njemačke na poslu Strasebau. Eto, kako vidite, poslije ću razgovarati sa Mirom Krompirom da vidimo kako to ide, kako radovi. Eto, toliko, samo da izvijestim šta se dešava na radovima Drvenskog korza. Evo, ovo je još jednom naši radnici, bosanski, jako dobro radi postavljajući ovaj kamen. Sad kažem, i moraju, jer je to su pod budnim okom Mire Krompira. Bosa.